Nogometaši Dubrave pobjedom 4-2 na gostovanju u Novalji završili su ovu nogometnu sezonu. Drugom uzastopnom pobjedom ljubičasti iz Klake sezonu treće Hrvatske nogometne lige Zapad završili su na 12. mjestu. Dubrava je u Novalji povela u 37. minuti pogodkom Davora Kanjuha. Ipak domaćini do poluvremena preko Lalića uspijevaju izjednačiti. U posljednjih 20 minuta vidjeli smo čak 4 pogotka. Dubrava je preko Maloče Mihoveca povela 3:1, Novalja preko Gagića smanjila, a točku na i svojim drugim pogotkom stavlja Dado Kanjuh. Zadovoljstvo završetkom turbulentne sezone ističe kapetan Dubrave Martin Maloča. Mislim da je potpuno zasluženo, odigrali smo jednu od najboljih utakmica općenito u cijeloj sezoni i mislim da je stvarno zaslužena ova pobjeda i bilo nam je gušto odigrati takvu utakmicu. Evo, završetak sezone donio je ipak puno više optimizma. Pa je, ali mislim da smo i prije trebali završiti još na većoj poziciji nego sad na kojoj jesmo, 12. mjesto. Na kraju dobro, solidno, ali mislim po kvaliteti da smo ipak još malo gore, jer nijedna ekipa nas mislim nije nadigrala, tako da ostaje čak malo i tuga što nismo bar u gornjem dijelu tablice. Da, sezona je bila dosta turbulentna, početak je bio odličan, kasnije se izgubilo dosta bodova, pogotovo na domaćem terenu. Da, kažem, malo nas nije ni sreća pomazila. Niko nas, kažem, ponavljam, nije nadigrao. Nama neke lopte nisu htjeli ući u gol, protivnicima jesu i eto na kraju ipak to 12. mjesto i sezona je završila. Nadamo se da će sljedeće godine biti i bolje. Kako je stanje u momčadi, ostanak? Pa na kraju je sve to dobro ispalo. Mislim, dečki, mi smo vjerovali smo svi zajedno da nećemo ispast. To nadamo se da će neke stvari promijeniti u klubu. Pohvalio bi time i navijače koji su nas vjerno pratili na svim gostovanjima, kako i na domaćim utakmicama, ali stvarno je hvala za ona daleka putovanja tipa Krk, Buje, Rovinj. To su stvarno po kilometrima, jedno 200-300 km, oni su nas pratili na sva gostovanja, time bih htio zahvaliti. I pohvalio bi tu navijače za nagradu Ljubičasti heroj i svom prijatelju Jurici Mihovcu bi čestitao na toj nagradi. Evo, dosta se spominje tvoj ostanak, odlazak, kakvi su tu izgledi? Iskreno ne znam još ništa, imam neki kontakta, ali nadamo se da ćemo u ovoj Dubravi napraviti neke veće stvari. Ipak sam tu iz kvarta pa bih volio za ovaj klub nešto više napraviti. Za radio Martin iz Dubrave, Krešimir Galić.